Što se Plinare tiče, sjetite se samo koliko je bilo povika kada je Grad Zagreb htio prodati one nekretnine koje je kupio da bi ih jednog dana prodao. Tada je sadašnja vlast bila žestoko protiv toga. A što se sada događa? Sada prodajemo ono najvrijednije što imamo. I to, koliko čitam, po nekakvoj fiksnoj cijeni koja je smiješna ljudima koji se razumiju u tu problematiku. Neki su izračunali koliko je samo cijevi u pitanju, dakle koliko samo ta infrastruktura koju ne vidimo košta, daleko više od onoga za što bi oni prodali plina. Dakle, ovdje govorim o cijeni, a zapravo sam uopće protiv prodaje Plinare, vjerujem da to i moje kolege u klubu dijele, to mišljenje i naša stranka, iz razloga što je Plinara obiteljsko zlato koje ne možemo prodavati. A zašto prodajemo Plinaru? Prodaju je zato što oni su radili. Da su na vrijeme osigurali plin, ne bi ušli u dugove zbog kojih su sada primorani prodati Plinaru. Dakle, Plinara, odnosno prodaja Plinare, je produkt nesnalaženja i neizvršavanja obveza koje sadašnja vlast mora, a oni to nisu činili na vrijeme i na način na koji treba.